Sa mnom je Antonio Krstičević iz Fonoe. Vi ste danas pričali na panelu o AI adoptionu, odnosno promjeni kulture, ne samo alata. Dakle, što ste vi shvatili uvođenjem AI-a u firmu? Što je ključ? Za nas se ispostavilo da to nije tehnički izazov, to jest nije samo tehnički izazov kako većina misli, već je stvar kulture korištenja alata interno i kulture vaših klijenata koji su zapravo krajnji korisnici vašeg proizvoda koji ima AI u sebi. I dokle god su ljudi u tom mindsetu koji je bio prije AI-a, da su stvari binarne ili jesu ili nisu, jako teško će se prilagoditi i uspjeti u toj novoj eri gdje je AI zapravo king. I kako vam se to onda čini u praksi? Kako ste riješili taj, nazovimo ga, otpor možda? Interno, to je vječita borba. Postoje dva kampa ljudi, neki od njih su skeptici, neki od njih su veliki evanđelisti. Ono što je za nas uspjelo tu je da smo pokazali stvarnu vrijednost. Znači, zapravo smo uspjeli nešto poboljšati, nečiji život na kraju krajeva i onda i ti skeptici kažu ok, možda nije ono što su nam obećali, da će nas AI sve porobiti, da će sve odraditi, ali s druge strane i dalje ima svoje neke vrijednosti. Tako da su oni počeli prihvaćati to. S klijentima je to bilo malo osjetljivije, jer im ne možete nešto nametniti, naravno, ali morate također pokazati i morate u principu natjerati njih da to sebi priznaju, da savršenost ne postoji i da je bolje da nešto bude 99% dobro nego da ne napravi ništa. Ovako iz ovih riječi, iz ovih reakcija čini se kao da ljudi shvaćaju AI pomalo kao kult ili neku vjeru, pa vjerujem ili ne vjerujem u to. Je li možda to jednostavno treba demistificirati? Sigurno, ali ovo nije prvi ciklus takav. Znači, prije nas je bio kripto, NFT, prije toga je bio big data, prije toga je bio web 2, tako da ovo je jednostavno jedna prirodna faza kroz koju treba proći. Naravno, kad god imate nekakav hype cycle, postoji ekipa koja jednostavno ima svog konja u utrci i žele napraviti što veći hype oko toga i nije im u interesu da to bude demistificirano. Pa inženjeri poput mene kad izađu na stage i kažu to su vam nule i jedinice, to nikog nije briga, niko vas neće slušati. Tako da po meni sve u svoje vrijeme i jednostavno sad smo na tom vrhuncu, kada to padne onda ćemo biti zapravo u pravoj zoni produktivnosti gdje to stvara pravu vrijednost biznisima bez ikakvog hajpa. Što vam se čini da onaj koji sada nema konja za trku unutar AI-a, da će izgubiti trku i jednostavno ispasti iz nje? Ja bih rekao ne, još je uvijek dosta rano. Mi smo u svom malom babulu. Ako odete van i pitate nekog normalnog prolaznika na ulici što misli o tome, vjerojatno nije toliko izložen AI-u i svim tim tehnologijama. Tako da dosta će biti promjena, dosta ih je povijesno gledano bilo. U jednom trenu sigurno će biti velikih pobjednika koji su ušli rano u tu priču, ali oni koji su ušli malo kasnije ne mislim da će biti totalno izgubljeno, jer alati će toliko evoluirati da za par godina vjerojatno ovo što postoji danas možda neće biti ni primjenjivo. Kako vi vidite nagradu Somoborac, općenito ovaj panel? Top. Somoborac, best conference.